Mogu inače za trgovce, a onda ću nešto reći i za njih. Dakle, što se tiče inače trgovaca, treba reći da se ovdje doista radi o ograničenju poduzetničkih sloboda. To nije sporno. Međutim, sporno je bilo da li je to ograničenje sukladno Ustavu, jer Ustav govori o načelu razmjernosti, ali govori o tome da je Hrvatska socijalna država. Dakle, ovdje trgovci, pa i mali, imaju slobodu od ponedjeljka do subote odrediti radno vrijeme. Imaju 16 radnih nedjelja kad mogu raditi. Imaju blagdane koje vlada odredi da moraju raditi, da mogu raditi, i na kraju imaju iznimke, pojedine iznimke. Škole, aerodromi, benzinske pumpe i tako da ne nabrajam, kad mogu raditi. Prema tome, ocjenjujući to, kao i prava zaposlenika i potrošača, u tom balansu utvrdili smo da i nije nametnut prekomjeran teret. Što se mali tiče, konkretno da odgovorim, vlasnička struktura, a oni su pojedinci, najčešće vlasnici ili deo ili obrta, dakle vlasnička struktura, kao i površina prodajnih objekata, ona je relativno mala, mogla bi predstavljati diskriminatorni kriterij, slično kao i u onoj odluci iz 2004. Pa zato Ustavni sud nije prihvatio te kriterije, jer je u odluci iz 2004. ukinuo, jer se tada radilo, ne znam, trgovcima koji imaju trgovine do 400 kvadrata, oni mogu raditi, oni koji imaju preko 400 ne mogu raditi. Tako bi i ovdje došlo do diskriminatornih kriterija, jer bi vlasništvo nad obrtom, odnosno nad trgovačkim društvom, ili veličina prostora bila diskriminacija. Zato, sagledavajući cijelu tu cjelinu, shvaćajući njihove probleme, ali stavljajući ih u razmjer sa pravima potrošača i sa pravima radnika, smatramo da ni njima nije nametnut prekomjeran teret. Ukoliko vas interesira zašto smatramo da zaposlenicima nije nametnut prekomjeran teret ili potrošačima, mogu i to objasniti.